Imamo još jednu zanimljivu koju nudimo. Koju Blaženko, sigurno iz tvojeg nekog kraja. Šokačku, prava šokica naša Blaženka, zapravo više onako isto na ica, ali nije šokica, ali u svakom slučaju iz tog kraja jedan lijepi portal gdje možete saznati sve o šokačkim običajima, nošnji i o najvažnijem instrumentu za njih, a to je... Koji? Tamburica. Gajite li bilo kakvu naklonost prema tamburi, tamburašima ili ljubav prema šokačkoj riječi pretučenoj u pjesmu, narodnoj tradiciji i stvaralaštvu te najljepšim vezovima zlatnih žica, svakako posjetite internetsku stranicu www.šokački.com. Mjesto je to na kojem ćete vrlo jednostavno pronaći sve ono što ste željeli znati o tamburi, vokalima i glazbenim sastavima. Bilo da je riječ o već dobro poznatim imenima ili pak o onima koje tek dolaze. Osim toga, stranica nudi pregled svih važnijih događaja vezanih uz tradicijsku kulturu, te je najpotpuniji uvid u teme iz tamburaškog šora. Šećući ovim virtualnim šokačkim sokakom, upoznat ćete i slavonske običaje i povijest. Fotogalerije, šokački radio i televizija svjedok su bogatstva i ljepote šokačke tradicije.